O, prijatelj, sretno 30 godina, ja sam jako brekalo. Hvala. Bog živio moj, 30 godina rada, hvala. Da još dva puta toliko. Hvala, hvala bećari moji. Živio, ja sam Peja brekalo, Dođak brekalo, svi brekalo. Slavim svoj nadolazeći jubilej 30 godina rada violinu. Sa mnom je u društvu naš Marko Begić, pjevač izvornih pjesama, otac naše izvorne pjesme. Marko, dobro nam došao. Dobro te našao. Pa evo, ovom prigodom bih rekao da u našim krajevima bilo je uvijek dobrih pjevača i svirača također. Pogotovo sa Plehana, Cera, Foče, Jogovca, Komarice i ostalih sela. Pa bi ti očut iz svojih usta, kad si ti počeo Ivane violinu svirati? Počeo sam svirati 1988. godine, pokazao sam svoju volju i tako počeo po slavljima. Moju prvu svirku sam osvirao sa izvornom grupom Složna braća sa Cera u Jokovcu. Sa prijateljem Dobrim Šargijašem sa kim sam počeo svirati, to je Antuka Mandir, ovim putem ga pozdravljam. Zatim počinam svirati kasetu Složna braća, braća Grgić, Dervenski običaj i u 3 mjeseca 3 kasete. To je za mene bio izazov kao mladi svirač po feštama sa Složnom braćom, plehanskim odjecima, mladim veseljacima i drugim pjevačima u našim lijepim krajevima. Da me uvijek čuva i uzame bude, dok putuje svijetom i veseli ljude, da me uvijek čuva i uzame bude.
sve ove godine sviranja i druženja sa našim izvornjacima iz cijele naše Bosne, rasuti po bijelom svijetu i svim krajevima cijele Posavine, Odžaka, Brčkog, Gradarca, Tuzle, Drijenče, Modriče, Dervente, Kulaša, Kraljeve Sutjeske, Usare, Šehera, Žepča i Komušine. Ako sam koje mjesto zaboravio, da mi se ne zamjeri. Želio bi se zahvaliti svima koji su me lijepo dočekali i ugostili u svom domu. Teško je prijatelje nabrojiti. Ovom prilikom od srca zahvaljujem. Hvala vam, prijatelji moji. Kažem par riječi na kraju, da sam pjevao i snimio sa dosta izvornih grupa i napisao nemali broj tekstova i kajda izvornim grupama. Još da kažem da sam učestvovao na mnogim humanitarnim koncertima i pomagao bez ikakvih novčanih nagrada. Zato sam uvijek bio da u nevolji treba priskočiti i pomoći. Hvala Bogu, ima dosta mladih pjevača i svirača koji vole svoje običaje, čuvaju tradiciju. Nema bojazni za izvornu muziku, opstaćemo po tom pitanju. Ima puno kudova koji su svim humanitarnim akcijama vrijedni i uče mlade naraštaje igrati, pjevati i svirati. Ovim putem ih sve i pozdravljam. Prijatelju Ivane,
kad si sve ovo lijepo ispričao i sve ove godine prošle vidio sam te na svim našim sjelima, prelima i humanitarnim koncertima. Zato ti želim ovaj put puno sreće i zdravlja, kao i uspjeha u radu, a da nam još dugo sviraš i veseliš naš narod. Hvala ti, Josip.